Poštovani i dragi gledatelji, dobar dan. Pred vama je još jedan dnevni komentar u kojem mi se danas pridružila direktorica komunikacije ženskog poduzetničkog centra, gospođa Zrinka Peharec. Pa gospođa Peharec, puno vam hvala na dolasku i dobrodošli. Dobar dan, najljepše hvala na pozivu. Riječ je zapravo o najvećoj domaćoj nevladinoj asocijaciji koja okuplja vlasnice i vlasnike tvrtki i obrta, i to čak više od 2300 njih, a koja je, kako bi se olakšao zapravo ekonomski udar na poduzetništvo, pokrenula antikorona poslovni servis. Pa o čemu je riječ? Da, tako je. Znači, mi brojimo preko 2300 članice, preko 100 članova. Ženski poduzetnički centar djeluje već punih 5 godina, ušli smo u 6. godinu. Jasno nam je svima što nas se desilo i zadesilo, i kao posljedica pandemije, pada gospodarskih aktivnosti, i mi, osjećajući se ipak odgovornim odreagirati ovoj cijeloj situaciji, napravili smo antikorona servis. Napravili smo jednu medijsku kampanju oko toga i pozvali ne samo naše članice i članove, nego i druge poduzetnice i poduzetnike da nam se jave. Oformili smo stručan tim gdje smo prije svega saslušali probleme svih onih koji su nam se obratili i pomogli im prije svega jednim konzultacijama, savjetima, a onda u drugoj fazi, ovisno o tome koliko je tko bio voljan zapravo odreagirati realizacijom onoga što smo mi predložili i upustili se u realizaciju. Uh-huh. Evo, možete nam konkretnije reći o čemu je riječ? Pa konkretno, rekla bih da mi prije svega okupljamo male poduzetnice i poduzetnike. Oni srednji su u situaciji gdje već imaju određenu zalihu kapitala i kada su već znali kako postupiti u ovoj situaciji, preraspodijeliti svoje sredstva, prolongirati ih isto tako uz mjere vlade, prebroditi ovo razdoblje. Oni koji su definitivno najosjetljiviji i koji najteže podnose ove tjedne i mjesece su mali poduzetnici, često puta oni koji su i samo zaposleni, koji žive isključivo od svojih roba i usluga i koji nemaju tako veliki brz opticaj ili obrte kapitala da bi mogli stvoriti toliko velike zalihe da prebrode ovu višemjesečnu krizu. Tako da, to su osobe koje su zaista fenomenalne u svem onome što rade, jer prije svega oni se sami brinu za sve aspekte njihovog poslovanja, što je često puta vrlo izazovno. Uostalom, mi imamo svi kapacitete i vremenska ograničenja i treba se u svemu tome naći. I naravno da stvarno smo jako zadovoljni i sretni da su se i ohrabrili, i stupili, i došli, i pitali, i potražili pomoć, jer uvijek više ljudi zna više od jednoga. I kažem, ovisno o njihovim sposobnostima, koliko su sami mogli odreagirati u tim situacijama, su i odreagirali. U cijeloj ovoj situaciji vidjeli smo tko je, nazovimo, najbolje prošao. Znači, svi oni koji su već imali pripremljene web shopove i bili su već digitalno pismeni ili organizirani, koji su koristili online kanale prodaje i koji su sve te svoje usluge i robe mogli samo preoblikovati i pružiti ih na jedan malo drugačiji način. Odnosno, prodaja roba sa online web shopovima je najnormalnije funkcionirala. I to smo jako dobro vidjeli da su mnogi koristili, iskoristili, a ne izlazili van i izlagali se bilo kakvoj zarazi. To je također jedan trenutak gdje su mnogi mogli spoznati da kolika je vrijednost online poslovanja i digitalnog svijeta. Iako već nisu bili na to pripremljeni, da je definitivno sada vrijeme da u buduće inkomponiraju taj dio poslovanja. I pripreme se na takav mogući scenarij. Tako je. Jer naravno slijedi uvijek i sljedeći krug. Znači, gospodarske krize se ponavljaju. Tako funkcionira gospodarstvo, odnosno ekonomija, odnosno kapitalizam. Znači, gospodarske krize su cikličke. To su i pravila ekonomije, da jednostavno ide jedan rast, pa bum, pa nakon toga recesija, pad i onda oporavak. To je isto tako i tijek svake kompanije, znači nije to ništa novo, samo je, znači, znanja su tu, znanje postoje. Mi smo ti novi koji konzumiramo ta znanja iznova. I normalno, tko nema te informacije, ta saznanja, nije bio spreman. Iako moramo reći da smo mi već u proljeće prošle godine pisali o nadolazećoj gospodarskoj krizi preko našeg portala poduzetnice.hr i otvorili smo to kao temu.
Naravno, u tome nismo bili jedini. Bilo tko da upiše bilo koju tražilicu dolazak gospodarske krize, pronaći će puno više izvora, gdje su i neki naši etablirani ekonomisti isto tako objašnjavali te cikluse i kome to ide na ruku i zašto se takve pojave dešavaju. Tako da, jednostavno, svjesni smo da se to sada desilo, treba izvući najbolje što se može. Poduzetnici, vrlo je za njih bitno da se snađu u datom trenutku, znači da taj poslovni dosadašnji model nije funkcionirao, da ga se jednostavno treba preoblikovati i na neki način preživjeti. Jel? Mm-hmm. Nastaviti, plaćati svoje troškove obaveze i opet čekati i ulagati u onaj period koji opet sljedeći nadolaze, to je ipak neka stabilizacija, a onda i kroz neko vrijeme i rast. Uh-huh. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, sektor malog i srednjeg poduzetništva zapošljava više od 70% svih radnika u Republici Hrvatskoj. Koje sve alate, sadržaje i druge vrste pomoći nudite poduzetnicima? Uh-huh. Znači, Ženski poduzetnički centar postoji punih 5 godina. Mi smo stvorili čitav jednu infrastrukturu podrške poduzetnicama i poduzetnicima i veći dio tih naših usluga je besplatan. Evo, kad smo spomenuli već lokalne uprave, samouprave, znači recimo grad Zaprešić je grad prijatelj ženskog poduzetništva gdje mi pružamo besplatne edukacije na teme poduzetništva. To je preko 30 predavača i 30 različitih tema i edukacije se održavaju po cijeloj Hrvatskoj. Zatim spomenula sam i Kongres poduzetnice kojeg održavamo svake godine na Dan žena 8. ožujka u Zagrebu u Plaza centru, gdje je fenomenalno mjesto promocije poduzetništva, ali i jačanja osnaživanja i poduzetnika i poduzetnica i networkinga i naravno promocije. Zatim imamo online portal koji nam isto služi kao sredstvo promocije poduzetnice i njihovih uspješnih priča. Na tom portalu imamo jedan servis koji se zove Savjetodavka, gdje 7 stručnjaka daje odgovore na sve upite, znači svih koji im se obrate. To je dostupno za sve građane. Zatim imamo Loyalty program gdje uz članstvo se dobiva dodatna promocija poduzetnica u našoj mreži. Znači, mi raspolažemo bazom, newsletter bazom od preko 11.000 mailova, što je naravno vrlo bitno i usklađeno sa GDPR-om. I bitno je samo naglasiti da još radimo da interne evente, znači za naše članice i članove i vrlo bitno networking. Također, kroz naš centar ili te prilike okupljanja i zajedničkog druženja ili bilo kojih drugih događaja ili edukacija, također je to mjesto susreta, upoznavanja, networkinga, ali i preporuke. Mm-hmm. I tako da se jako puno poslova i međusobno realizira upravo dolaskom na takve mjesto, upoznavanjem drugih ljudi. Ako čovjek nema informacije o nečem, to ne znači da to ne postoji, samo znači da čovjek nije dovoljno dobro informiran i to itekako postoji. Tako da puno puta ljudi ili naše članice dođu na evente i upoznaju različite profile ljudi koji se bave nekim stvarima za koje tek spoznaju da su to usluge koje zapravo njima trebaju. Isti taj sektor malog i srednjeg poduzetništva koji čini 70% svih radnika u Republici Hrvatskoj, također kroz poreze i doprinose uplaćuje više od 70% svih sredstava koji se slijevaju u državni proračun, kao i proračune lokalnih samouprava. Naglasili ste u dopisu medijima da oni koji žive od poduzetničkog novca u javnom i državnom sektoru nisu potpuno toga svjesni i da mjere koje su zapravo uveli, mjere ublažavanja, nisu dovoljne. Možete li to pojasniti i zašto država ne brine više onima od kojih zarađuje? Hvala vam na tom pitanju, zaista izvrsno pitanje koje pogađa u bit same stvari. To je stvarno jedno pitanje kojeg se i mi pitamo i koje nam nije u potpunosti jasno. Da to objasnim ovako malo, da nacrtam. Znači, to je kao da režeš granu na kojoj sjediš. Da li je to sraz između nerazumijevanja što se zapravo dešava na realnom sektoru, kroz što poduzetnici prolaze, koju vrstu sve troškova moraju svaki mjesec namiriti, obveza poštivanja zakona, stvaranja uvjeta rada ili što je tu. Znači, to jednostavno nije potpuno jasno.
Ono što bismo mi voljeli je da upravo ti vladajući koji upravljaju ili donose takve odluke da pokažu više razumijevanja prema realnom sektoru. Što bi to značilo? Ako svaki poduzetnik podmiruje plaća svoje troškove i obveze, poštuje zakone, znači on time i poštuje državu u kojoj radi. Uh-huh. A onda se pita povratna informacija zašto država ne poštuje nas. Drago nam je da su mnogi poduzetnici odreagirali u ovoj krizi, da su se udružili i da su upravo apelirali prema vladi da i digli glas da se ne slažu sa onime što se s njihove strane nama nameće i dešava. I povukla bih tu isto paralelu recimo sa obrazovanjem ili edukacijom. Nije samo stvar obrazovanja ili edukacije dobivanje informacija, nego razvoj svijesti i razvoj kritičke misli. Znači, nije da ako ti je nešto servirano da je to i najbolje za nas, nego je stvar znači, zajedničke analize i kritike sa naše strane, njihove prihvaćanje te kritike, pošto oni izgleda da nemaju to iskustvo rada na realnom sektoru, da bi mogli u punini razumjeti što se to poduzetnicama i poduzetnicima dešava. Da nas slušaju, znači kao što je u osnova svake dobre komunikacije slušanje, i da onda nakon toga se donesu odgovarajuće mjere koje će ići na ruku poduzetnicima, kao što ste rekli, prema Zavodu za statistiku koji zapravo hrani ovu državu. Mm-hmm. U Antikorona poslovnom servisu radi zapravo cijeli niz stručnjaka specijaliziranih gotovo za sve izazove tržišta. Trenutno smo zapravo u dosad najvećem, ako mogu tako reći, izazovu za hrvatsko društvo i gospodarstvo u korona krizi. Koje ste sve stručnjake uključili i koje su njihove uloge? Da, uključili smo stručnjake, znači to su sve samostalni poduzetnici koji su članovi ili članice našeg centra i koji su se odazvali ovoj inicijativi. Oni su stručnjaci koji upravo su podržavali sve što se tiče online kanala prodaje, pošto je to ono što smo najbolje mogli iskoristiti u ovoj situaciji za sve nas. Tako da je to područje web shopa, grafičkog dizajna, copywritinga, upravljanja tržišnim komunikacijama i sve ostalo što se još pokazalo nužnim od članova i članica i drugih poduzetnica koje su nam se javile. Direktorica ženskog poduzetničkog centra i futurologinja poduzetništva Sanela Dropulić nazvala je poduzetnike umjetnicima preživljavanja u svim situacijama i rekla da ako će itko pozitivno djelovati, to su poduzetnici. Kako to komentirate? Upravo tako. Mislim, svaki poduzetnik je prije svega izabrao raditi to što radi. Jedan veliki faktor zašto to poduzetnice rade je upravljanje vlastitim životom. Vlastitim životom se upravlja vremenom i ciljevima. One prije svega jako vole to što rade i žele se na najbolji način ostvariti kroz taj svoj posao. Često puta to zapravo zahtjeva da jedna ta osoba obavlja niz različitih uloga. Od toga da su glavni odgovorni, znači direktori vlasnici, da su sami sebi financijski direktori i savjetnici. D.O. imaju i računovodstva, ali u obrtima su često puta, pogotovo u paušalcima, znači ti obrtnici sami sebi i računovođe. Znači upravljaju svojim troškovima, što je srce ekonomije ili vrlo, vrlo bitno. Za sve, znači stvaraju sami svoje programe, robe, usluge, sami ih izvršavaju, plasiraju, naplaćuju, prodaju i dakle to su zaista nešto fenomenalno, znači da se sve to odvija u jednoj te istoj osobi i onda još su naravno spremni na promjene, na prilagođavanje i sve to rade sa smješkom i itekako brinu da zadrže svakoga klijenta, evo često puta i žive od drugih malih ili srednjih poduzetnika koji će isto tako radije tu uslugu ili robu platiti od nekoga ko se na jednak način trudi kao i oni. Tako da, to su razlozi zašto su svi to čarobnjaci poduzetništva i preživljavanja. Hvala vam puno, gospođo Peharec. Nadam se da će neke više državne instance vidjeti sve ovo i čuti malo više koliko su važni poduzetnici i koliko treba više brinuti o njima. Da. Poštovani dragi gledatelji, hvala i vama i pozdrav do idućeg dnevnog komentara.